Kroz ljudsku povijest, određeni trenuci i postignuća uzdižu se iznad svih drugih, ne samo zbog svoje veličine, već zbog genijalnosti, hrabrosti i misterija koje nose. To su trenuci u kojima je čovečanstvo nadmašilo očekivanja, oblikovalo civilizacije i zadivilo svijet. Uronimo zajedno u top 10 najzapanjujućih povijesnih postignuća ikad. Prvo, Velika piramida u Gizi, preciznost stara 4500 godina sa visinom od 146 metara i više od 2 milijuna kamenih blokova. Velika piramida u Gizi ostaje jedno od najvećih građevinskih čuda. Sagrađeno oko 2560. godine prije Krista bez modernih strojeva, još uvijek zbunjuje znanstvenike. Kako su Egipćani pomicali i slagali kamenje teško nekoliko tona, tako savršeno poravnano sa stranama svijeta. Drugo, Kineski zid, tisuće kilometara kroz planine i pustinje, sa više od 21.000 kilometara dužine, Veliki Kineski zid bio je više od obrambene strukture, bio je simbol snage i logističkog čuda. Sagrađen kroz stoljeća, u teškim uvjetima i bez moderne opreme, pokazuje nevjerojatnu odlučnost jednog naroda da zaštiti svoju civilizaciju. Treće, slijetanje na mjesec, divovski korak za čovječanstvo. Godine 1969. Neil Armstrong je zakoračio na površinu mjeseca. Bio je to trenutak koji je promijenio tijek povijesti. Putovanje od gotovo 400.000 km kroz svemir s tehnologijom mnogo slabijom od današnjih mobitela dokaz je što ljudska volja i znanje mogu postići. Četvrto, Machu Picchu, skriveni grad Inka među oblacima sagrađen u 15. stoljeću na visinama peruanskih Anda, Machu Picchu ostaje zagonetka. Inke su bez kotača i bez metalnih alata gradile kuće i terase koje i danas odolijevaju potresima. Do danas nije potpuno jasno kako su dopremali golemo kamenje kroz planinske vrhove. Peto, Gutenbergov tiskarski stroj, revolucija znanja sredinom 15. stoljeća. Johannes Gutenberg izumio je tiskarski stroj s pomičnim slovima. Taj izum pokrenuo je eksploziju pismenosti i znanja diljem Europe. Knjige su postale dostupne svima, a ideje su počele putovati brže nego ikada prije. Šesto, Taj Mahal, ljubav urezana u mramor. U 17. stoljeću mogulski car Šah Jahan dao je izgraditi Taj Mahal kao spomenik svojoj voljenoj supruzi. Potrebno je bilo 20 godina da se izgradi ovaj biser simetrije i ljepote, ukrašen dragim kamenjem. Građevina koja i danas oduzima dah svakome tko je pogleda. Sedmo, Polinezijska plovidba, navigacija bez instrumenata tisućama godina prije GPS-a. Polinežani su plovili ogromnim prostranstvima Tihog oceana pomoću zvijezda, oblaka, ptica i morskih struja. Otkrili su tisuće otoka, uključujući Havaje i Novi Zeland, bez kompasa i karata, oslanjajući se samo na znanje preneseno s generacije na generaciju. Osmo, Panamski kanal, inženjering koji je spojio oceane dovršen 1914. godine. Panamski kanal povezao je Atlantski i Tihi ocean. Njegova izgradnja bila je jedan od najzahtjevnijih inženjerskih podviga ikad. Radnici su se suočavali s tropskim bolestima, klizištima i izazovima kopanja kroz planine, ali rezultat je promijenio globalnu trgovinu zauvijek. Deveto, Hamurabijev zakon, temelj civiliziranog društva. Jedan od najstarijih pravnih sustava, Hamurabijev zakonik, isklesan je u kamen oko 1750. godine prije Krista. Njegovo načelo oko za oko bilo je samo jedno od gotovo 300 pravila. Po prvi put društvo je imalo zakon koji je vrijedio za sve, bez obzira na status. Deseto, Podzemne crkve Lalibele, uklesane iz jednog komada stijene u Etiopiji. U 12. stoljeću kralj Lalibela dao je isklesati 11 crkava, ne građene, već isklesane iz jedinstvenih komada vulkanskog kamena.
Ove crkve imaju hodnike, svetišta i stupove i sve su povezane podzemnim tunelima. Njihova izrada bez nacrta i bez suvremenih alata ostaje zagonetka i danas. Ova nevjerojatna postignuća nisu samo kamenje, brojevi i legende. Ona su dokaz što čovjek može učiniti kad ga vode strast, znatiželja i vizija. Od drevnih vremena do modernog doba mi smo stvaraoci čuda. Koje vas je postignuće najviše zadivilo? Napišite u komentarima, pretplatite se i nastavite s nama putovanje kroz mozaik naroda i zemalja svijeta.